Pored velikih kapitalnih investicija kao što je širenje industrijske zone, u gradu Donjem Miholjcu trenutačno rade na nemanje bitnim investicijama koje poboljšavaju komunalni standard. Prije svega riječ je o izgradnji nove javne rasvjete koja je u prigradskim naseljima bila u lošem stanju. Prema riječima donjomiholjačkog gradonačelnika Stjepana Viduke, u posljednje dvije godine postavljeno je gotovo 2 km nove javne rasvjete. Ukupna vrijednost tih radova iznosi više od 2 milijuna kuna. Pored javne rasvjete završeno je uređenje poljskih puteva i otresnica, koje su, kaže Viduka, zbog neuređenosti bile velika opasnost po vozače. U taj su projekt, napominje, uložili više od 200 tisuća kuna. U 9 mjeseci ove godine u mjesni odbor Brijest nije ašov zaboden, istaknuli su susret crkvenom godu čelnici ovog mjesnog odbora. Nisu zadovoljni odnosom gradske uprave prema ovom dijelu grada. Prolaznici na južnom ulazu u grad godinama gledaju derutnu zgradu koja nije samo ruglo, već blokira izgradnju planiranog kružnog toka za kojih su Hrvatske ceste predvidjele 2 milijuna kuna. No gradnja se odgađa jer grad ne rješava imovinsko-pravne odnose s vlasnikom. Osim toga negoduju jer se ništa ne radi ni na zgradi društvenog doma. Objekt desetljećima čeka završetak izgradnje. U njemu bi bile društvene prostorije, ali i radne, bez kojih se službeni susreti pa i tiskovne konferencije održavaju pod vedrim nebom. 6. Vukovar Film Festival završio je dodjelom nagrada najboljim filmskim uracima. Stručni žiri u sastavu Goran Grgić, Marko Njegić i Jan Cvitković u kategoriji najbolje kratkog igranog filma nagradili su njemački Armadingen redatelja Filipa Kasborera za najbolji dugi igrani film. Izabran je rumunski Iza brda redatelja Kristijana Mungiua. A najboljim dokumentarnim filmom proglašen je Hrvatski kralj redatelja Dejana Čimovića. Prema obrazloženju žirija, u film o paraolimpicu i svjetskom rekorderu u bacanju kugle Darku Kralju, a Čimović je smijano od prve do zadnje minute uhvatio sirovu životnu emociju, posvjedočivši nepokolebljivom ljudskom duhu iz prve ruke. Nakon što su velike uspjehe postigli hrvatski sportaši na olimpijskim igrama u Londonu, sve su oči uprte u hrvatske paraolimpijce koji će ovaj tjedan na paraolimpijskim igrama braniti boje svoje zemlje. Najviše se očekuje Darka Kralja, jedinog sportaša u povijesti sporta, koji je u jednom danu rušio svjetski rekord čak 5 puta za redom. Nakon što je 91. godine u teškom ranjavanju izgubio lijevu nogu, bio je u komi. Prošao tešku rehabilitaciju i liječenje, Darko je uspio nemoguće, no rana mu i danas stvara velike probleme, pa u Londonu nije otputovao s ostalim paraolimpijcima jer mu se geleri kreću koljenu. Sam Darko Kralj očekuje medalju, iako osobno priznaje da bi bio sretan već i sa finalom. Prilika stvara lopova, a kad nema prilike, onda je lopov sam stvori. To bi moglo objasniti novu pojavu krađe po trgovačkim centrima. Novi trend potvrdila je osječka policija nakon više mjesečnog observiranja. U međuvremenu već su se i dogodile prve pljačke u trgovačkom centru u ulici Leopolda Bogdana Mandića, gdje je jednoj ženi ukraden novčanik. Počinjena je šteta od više tisuća kuna, a trag novca za sada vodi u Baranju. Posebna je pak priča prometna kultura. Policijska motoskupina u 3 prethodna dana pojačano je kontrolirala promet na našim cestama, a u nizu otkrivenih alkoholiziranih vozača, automobila i biciklista, rekorder je biciklist 3,11 promila alkohola u krvi. Nogometaši Osijeka nastavili su niz ovosezonske nepobjedivosti u prvoj HNL-i na splitskom Poljudu. U posljednjem susretu 6. kola nogometaši Osijeka i domaćeg Hajduka odigrali su neodlučeno 1-1. Strijelac vodećeg pogotka za Splićane bio je Caktaš u 17. dok je Osječanin Lešković poravnao u 88. minuti susreta. Trener Osječana Stanko Mršić mora biti zadovoljan splitskim bodom, tim više jer nije imao na raspolaganju suspendiranog Vrgoća te ozlijeđene Kurtovića, Pušića, Peroševića, Petrovića, Duganđića i Šoršu. Osijek je u 6 kola izborio 2 pobjede i 4 remija, pa se s 10 osvojenih bodova nalazi na 6. mjestu prvoligaške ljestvice. Za sutra nam prognostičari najavljuju pretežno sunčano vrijeme u unutrašnjosti ujutro uz mogućnost kratkotrajne magle. Vjetar uglavnom slab južni. I dalje će biti nešto svježije, posebice ujutro, kada će se temperatura kretati od 8 do 13, a tijekom dana između 24 i 28 stupnjeva Celzijevih.